Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme krenu Isus i njegovi učenici u sela Cezareje Filipove. Putem on upita učenike: Što govore ljudi? Tko sam ja? Oni mu rekoše: Da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da si neki od proroka. On njih upita: A vi, što vi kažete? Tko sam ja? Petar prihvati i reče: Ti si pomazanik, Krist. I zaprijeti im da nikome ne kazuju o njemu. I poče ih poučavati kako sin čovječi treba da mnogo pretrpi, da ga starješine, glavari svećenički i pismoznanci odbace, da bude ubijen i nakon 3 dana da ustane. Otvoreno im to govoraše. Petar ga uze u stranu i poče odvraćati. A on se okrenu, pogleda svoje učenike, pa zaprijeti Petru: Nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božje, nego što je ljudsko. Hvala Isus i Marija, draga braćo i sestre. U današnjem odlomku iz Markova evanđelja slušali smo kako se Isus s učenicima nalazio u kraju Cezareje Filipove. Kraj je to u kojemu izviru mnogi izvori rijeke Jordana. Izviru iz velikih dubina planine Hermona, skriveni u zelenilu. I kao da na ovome mjestu Isus želi učenicima održati jednu jako važnu lekciju, jednu duboku i skrivenu poput ovih izvora. A lekciju počinje pitanjem: što kažu ljudi, tko sam ja? Ne bih rekao da je ovo slučajno, točno na polovici Markova evanđelja, ovdje na izvorima rijeke Jordana, jer Jordan i na početku Markova evanđelja ima veliko značenje, jer vidimo Isusa koji silazi u rijeku Jordan kako bi ondje bio kršten, a krštenje nagovješćuje Isusovu smrt, jer krštenje znači umiranje starom čovjeku. Iako Isusu nije bilo nužno krstiti se, Isus želi to činiti kako bi svojim učenicima pokazao put. Isus mnogo toga čini što ne mora, ali čini zato da bi svojim učenicima utro put kojim će ići. Slično čini i ovdje, na sredini Markova evanđelja, kada im postavlja ovo veliko pitanje. Petar dolazi, izlazi prvi iz skupine i govori: Ti si Krist, sin Boga živoga. Iako je bilo do tada teško shvatiti iz Markova evanđelja kako je Petar to zaključio, Petar je bio u pravu, nadahnut Duhom Božjim. No, iako je bio u pravu, iako je bio točnije njegov odgovor od odgovora ostalih ljudi koji su smatrali Isusa samo prorokom, Petar je ipak još bio daleko od ispravnog shvaćanja. Isus, za razliku od učenika i od drugih, pokazuje kakav to treba biti Mesija. Isus im govori da je on Mesija koji mora biti odbačen, koji mora trpjeti, pa čak i umrijeti, no nakon toga će uskrsnuti. Vidimo da učenicima to nije bilo drago. Petar počinje Isusa odvraćati. Zašto? Zato što Petar razmišlja po ljudsku. Petar je Isusa stavio u neke svoje okvire. I mi, braćo i sestre, toliko puta smo u napasti staviti Boga u neke okvire. A okviri su opasni zato što ako Boga stavimo u neki okvir, tada Boga ne upoznajemo, ne otkrivamo, nego zapravo Boga stvaramo. Boga krojimo po svojoj mjeri. Upravo to je i Petar činio. No tada ga Isus poučava i govori da onaj tko želi ići za njim mora poći njegovim putem. Učenici će to tek kasnije otkriti. Vidimo kolika je Isusova ljubav prema nama. On
koji ne mora umrijeti, pristaje na to, pristaje na smrt, pristaje na muku, da bi pokazao svojim učenicima kojim putem će doći do života. Jer kao što se protuotrov dobije iz otrova, tako Isus dopušta da ga dotakne smrt kako bi donio život. I želi da i njegovi učenici idu tim putem. Umrijeti ne znači uvijek fizičku smrt, nego još više umrijeti svojim željama, svojoj volji, kako bi se naša volja suobličila Božjoj. To je ono što će učenici shvatiti, ali tek iz najveće tjeskobe svoga života. One tjeskobe kada vide svoga učitelja raspetoga na križu, kada su u strahu i kada ne znaju kako dalje. Zato nam je, braćo i sestre, potrebno sići u te Božje dubine, u dubine i tajnosti u kojima će nas Bog učiti, u kojima će nas oslobađati od nas samih, kako bismo otkrivali volju Božju u svome životu, kako bismo se svaki dan sve više suobličavali njemu. I tada naša molitva više neće biti takva da od Boga tražimo nešto, nego ćemo tražiti Boga u svojoj molitvi. Na taj način moći ćemo ispravno odgovoriti Isusu, jer i nas pita: tko sam ja za tebe? Tek iz ispravnog odgovora, iz ispravnog shvaćanja tko je Isus za mene, moći ću shvatiti tko sam ja. I tek tada čut ću odgovor koji će Isus meni reći: tko sam ja za njega? Neka nam ovaj put, braćo i sestre, ne bude težak, nemojmo ga odbacivati, bježati od teškoća u svome životu, nego molimo Gospodina da nam da snage prihvatiti ih, kako bi nas po tim teškoćama, po tim tjeskobama priveo pravoj radosti, donio mir u naše srce i poučio nas onome najvažnijem u životu, a to je: tko je Bog u mome životu, tko je Bog za mene. Neka vam bude blagoslovljen i radostan ovaj dan.